Veliki pozdrav za sve pratioce ekstra sceni. Vjetar strasti Čežnji prepoznao je sličnost duša. Ti si bila lijek koji je liječio rane moga srca i izvjela me iz najmračnije tami okrutnog života mog. Tu mračnu stranu pretvorila u svjetlost, svojom dobrom dušom. Trudila se da me promijeniš iz korijena. Sada imaš moje srce i dušu. Promijenila si me, znaj da ću uvijek ostati uz tebi i nikada te ostaviti neću. Znaš li zašto je teško biti sretan? Zato što je teško pustiti stvari koje nas čine tužnim, jer nam baš one previše znači. Veliki pozdrav!